referendum? Da, evo imate sad ovo, što očekujem? Očekujem da ako je pravde i stručnosti i morala, da nam odobre referendum. Po svemu sudeći, po njihovom narativu kojih slažu već mjesecima, oni će to uputiti na Ustavni sud. Zanima me koji je to pravni, ustavno-pravni stručnjak u Hrvatskoj može opravdati da ustavno-pravno pitanje, ustavotvorno pitanje, završi na procjeni kod Ustavnog suda. Može samo završiti kod onih ljudi koji misle da ljudi u Hrvatskoj nemaju pravo mijenjati Ustav. A to je izjavio upravo predsjednik Ustavnog suda. Što je notorna glupost. Nije laž, glupost. Pa čak ni Zoran Milanović, kad je bio na čelu vlade, nije dozvolio da se ustavnotvorna pitanja uopće odlaze na Ustavni sud, pustio je referendum. Pa eto, veliki pravnik koji nam sjedi na čelu vlade, očito ne zna razliku između pitanja koja trebaju doći na ocjenu ustavnosti. Nema što Ustavni sud procjenjivati po pitanju prve referendumske inicijative. Ona ide direktno pred ljude. I nemaju što zavlačiti ljude u Hrvatskoj i povlačiti ih za nos već mjesecima.